Pozdrav, ja sam Ante Jelenić iz Splita, konceptualni umjetnik i pjesnik. Što se tiče dakle ovih pitanja koje ste mi poslali, mislim da se najjednostavnije može reći po pitanju odnosa estetike i etike. Ja tu u pjesmi koju želite objaviti govorim da prevlast uzima estetika. Iz razloga što mislim da danas i dalje umjetnici kao i većina građana ovog svijeta vjeruje da nemaju, da ne posjeduju moć neku značajnu. A zapravo ja želim kroz svoju poeziju pokazati da umjetnost ima jednako ako ne i veću moć od ovih standardnih poluga moći kao što su parlament, vojska, bilo što drugo. I zapravo umjetnost je ta koja se ispoljava kroz komunikaciju i koja je u svom temelju politička. Dakle, u Hrvatskoj smatram da postoje naznake te društveno-kritičke poezije, međutim, većina pjesnika i dalje smatra da jednostavno nemaju tu moć i onda naginju prema nekim snovitim fantazijama koje su također zanimljive, ali vidi se da govore iz neke pozicije nemoći. Ja to pokušavam te neke stvari uključiti u ta pitanja uključiti u svoju poeziju i jednostavno ne prepustiti neke pojmove kao što su demokracija, politika, sloboda, ljubav, bilo što, prepustiti njihovo značenje nekim institucijama. I mislim da je to zadaća umjetnika, pogotovo pjesnika, da ne prepušta pojmove drugima. A što se tiče pjesme o Nizozemcima, to je jedna pomalo nadrealna pjesma koja je ujedno i realna, jer svaki dan tijekom sezone, ja živim u Splitu, viđamo te dezorijentirane turiste koji zapravo imaju dosta novaca, dolaze tu, konzumenti su, nesvjesni su nekih okolnosti opće u kojima se nalaze, njima je lijepo, ali očito je da nemaju neku proširenu svijest o tome kakav uopće utjecaj ima turizam, koliko zagađuju ti kruzeri, koliko jednostavno koje ima sve utjecaje takav oblik turizma na društvo, na javne prostore i tako dalje. Tako da mi imamo ogromnih problema u Splitu sa tim prostorima koji su orijentirani bili na kulturu, a koji se sad otimaju i pretvaraju u te poligone za zaradu novaca jednostavno. A što se tiče ovoga projekta Ulysses Shelter, projekta rezidencija za pjesnike, da, bio sam dakle u Grčkoj Larisi 3 tjedna, zatim u Ljubljani i na kraju na Mljetu također 3 tjedna i mislim svakako ispao odličan projekt. U Grčkoj sam se vrlo iznenadio koliko pjesnici imaju važnu ulogu u njihovom društvu i koliko ljudi posjećuje te festivale pjesničke. To su po 300 ljudi, ne znam, pune dvorane, svi tiho i pomno prate. Što se tiče Ljubljane, tu sam imao i u Sloveniji, i u Mariboru, i u Kopru, imao sam nekoliko, sve skupa 5-6 čitanja, upoznao sam mnogo odličnih pjesnika, čak sam kasnije pozvao grupu Ignore da nastupa u Splitu, tako da ostvareni su odlični kontakti. I na kraju sam na Mljetu bio sa Aljažom Koprivnikarom, s kojim sam se vrlo dobro sprijateljio u jednoj osami u nacionalnom parku smo imali 3 tjedna za druženje i razmišljanje i svakako čitav taj projekt je
dobar i on sada dalje uključuje i veći broj zemalja i svakako sam zadovoljan svojim sudjelovanjem na tom projektu. Hvala. Eto.